tebi svoj pogled uzdižem, u duši te svojoj nalazim. Jedino tebi vjerujem, Gospode. Dajem ti život svoj na dar, iz ruku sad mojih primi ga. Blagoslovljen budi uvijek, Gospode. Širim sad ruke pred tobom, otvaram srce skrušeno. Tvoje dobrote primamo, san obraza na život. Primi nas, Gospode, duhom ponizne i srcem skrušene. Nek danas naša žrtva bude pred tobom ugodna, Gospode Bože. Operi nas od naših bezakonja, i Sina i Duha Svetoga. Amen. Život biraj. Iz knjige Ponovljenoga zakona. Danas predate stavljam život i sreću, smrt i nesreću. Ako poslušaš zapovjedi Gospodina Boga svoga koje ti danas dajem, ako ih poslušaš ljubeći Gospodina Boga svoga, hodeći njegovim putovima, vršeći njegove zapovjedi, njegove zakone, njegove uredbe, živjet ćeš i razmnožit će te Gospodin Bog tvoj i blagoslovit će te u zemlju u koju ulaziš da je zaposjedneš. Ali ako se srce tvoje odvrati, ne poslušaš, nego zastraniš i budeš se klanjao drugim bogovima i njima iskazivao štovanje, ja vam danas izjavljam da ćete zaista propasti. Nećete dugo živjeti na zemlji u koju ćete, prešavši Jordan, ući da je zaposjednete. Uzimam danas za svjedoke protiv vas nebo i zemlju da pred vas stavljam život i smrt, blagoslov i prokletstvo. Život dakle biraj, ljubeći Gospodina Boga svoga, slušajući njegov glas, prijanjajući uz njega, da živiš ti i tvoje potomstvo. Ta on je život tvoj, tvoj dugi vijek, da bi mirno mogao boraviti na zemlji za koju se Gospodin zakle ocima tvojim, Abrahamu, Izaku i Jakovu, da će im je dati. Središnje mjesto u duhovnim vježbama zauzima razmatranje o dvijema zastavama, koje omogućuje da vježbenik koji još nije izabrao svoj životni poziv, izabere hoće li ući u brak ili krenuti putem duhovnog zvanja, dok se onaj koji je takav izbor već učinio pripravlja za reformu svoga života. Da bi se sve to moglo učiniti, potrebno je da se vježbenik stavi pred takozvane dvije zastave,
da ih dobro upozna i da vidi u kojem životnom pozivu ili na koji način će više biti u službi zastave gospodina Isusa Krista, a uspješnije potiskivati i pobjeđivati vojsku koja nosi zastavu Sotone. Poslušajmo kako nam Ignacije Lojolski predlaže da obavimo ovo razmatranje. Razmatranje o dvijema zastavama. Jedna je Krista, našega vrhovnog vođe i gospodina, a druga Lucifera, krvnog neprijatelja naše čovječje prirode. Pripravna molitva kao obično. Prva je predvježba događaj. Tu će biti kako Krist poziva i želi da svi stupe pod njegovu zastavu, a Lucifer naprotiv pod njegovu. Druga je predodžba mjesta. Tu ću vidjeti veliko polje cijeloga onog jeruzalemskog kraja gdje je vrhovni vojskovođa dobri Krist, naš gospodin. A u okolici babilonskoj drugo polje gdje je poglavica neprijatelja Lucifer. U trećoj ću moliti što želim, a to će biti da molim kako bih upoznao varke zloga poglavice i pomoć da ih se čuvam. Isto tako da upoznam pravi život što ga pokazuje vrhovni i pravi vođa i milost da ga nasljedujem. Prva je točka da sebi predstavim kao da vidim poglavicu svih neprijatelja gdje sjedi na velikoj babilonskoj poljani kao na nekom velikom prijestolju od ognja i dima užasnu i strašnu liku. Druga je da promotrim kako doziva preda se nebrojene vragove i kako ih raspršuje. Jedno u ovaj grad, a druge u onaj, i tako po cijelom svijetu, a ne izostavljajući ni jedne pokrajine, ni jednoga mjesta, ni jednoga staleža, ni jedne osobe posebice. Treće da pazim na govor koji im govori i kako ih upućuje da nametnu ljudima mreže i verige. Najprije će ih napastovati pohlepom za bogatstvom, kao što on redovito i čini kod mnogih, da bi ih što lakše priveo do težnje za taštom ljudskom časti, a potom do sve veće oholosti. Tako je prvi stupanj bogatstvo, drugi čast, treći oholost, a odatle ih navodi na sve druge grijehe. S protivne pak strane treba da sebi tako predočimo i vrhovnoga i pravoga vođu, a to je Krist, naš gospodin. Prva je točka da promatram kako Krist, naš gospodin, stoji na velikoj poljani onoga jeruzalemskoga kraja, a na niskom mjestu krasan i ljubezan. Druga je da promatram kako gospodin čitavoga svijeta odabire tolike osobe, apostole, učenike itd., te ih šalje po čitavu svijetu da nose njegovu svetu nauku među sve ljude svakoga staleža i položaja. Treće je da pazim na govor što ga Krist, naš gospodin, govori svim svojim slugama i svojim prijateljima koje šalje na takav zadatak, preporučujući im da nastoje da svima budu na pomoć, vodeći ih najprije do najvišeg duhovnog siromaštva, pa ako se njegovu božanskom veličanstvu svidi da ih bude htjelo za to izabrati i do samog istinskog siromaštva, a onda i do želje za pogrdama i prezirom. Iz toga dvoga, naime, to jest i siromaštva i prezira, slijedi poniznost. Tako treba da budu tri stupnja. Prvi, siromaštvo protiv bogatstva. Drugi, pogrde ili preziri protiv ljudske časti. Treći, poniznost protiv oholosti. A od ta tri stupnja neka navedu ljude na sve druge kreposti. Razgovarat ću s našom Gospom da mi od svoga sina i gospodina isprosi milost da budem primljen pod njegovu zastavu. I to prvo u najvećem duhovnom siromaštvu, pa ako se njegovu božanskom veličanstvu svidite me bude htjelo za to odabrati i uzeti, također i u istinskom siromaštvu, a onda i u podnošenju poruga i nepravdi, da ga što više slijedim u tom, samo ako to budem mogao pretrpjeti bez ikakvog grijeha i bez uvrede njegova božanskog veličanstva. Zatim ću izmoliti zdravo Mario. Zato isto molit ću i sina da mi isprosi od oca i reći ću dušo Kristova. To isto molit ću i oca da mi podijeli i izmolit ću oče naš. Kao dobar predložak za razmatranje o dvijema zastavama može poslužiti događaj Isusove kušnje u pustinji iz Matejevog evanđelja 4. poglavlje 1. do 11. redak. U razmatranju o dva tabora,
ili u razmatranju o dvijema zastavama možemo vidjeti kojim se programom u osvajanju svijeta služi Sotona, a kojim Isus Krist. U razmatranju o Isusovoj kušnji u pustinji možemo se zorno uvjeriti kako đavao točno prema svome programu napada Isusa, a ovaj mu se odupire suprotstavljajući mu svoj program. I ovdje čovjek biva napastovan od zmije, kao što je to bilo na početku čovječanstva, kad su pod zmijinim nagovorom pali Adam i Eva. Međutim, Isus Krist je mnogo tvrđi orah za razbiti nego što su to bili naši praroditelji. Kušnja u pustinji odvija se nakon velike milosti dobivene tijekom krštenja na Jordanu. Ovo je sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. Nakon takvih riječi mi ljudi očekujemo da će osoba koju su upućene takve riječi do kraja života uživati u posebnim blagodatima i privilegijama. Kada mi nekoga smatramo posebno bliskim našem srcu, ne možemo odoljeti tome da takvoj osobi ne činimo usluge, da ne dajemo počasna mjesta, jednostavno nastojimo da ju učinimo život ljepšim i lakšim. To posebno dolazi do izražaja u današnjim odnosima između roditelja i njihove djece, gdje se djeci i mladima nastoji na sve moguće načine ugoditi, jer postoji razmišljanje, zašto bi oni imali tako težak život kakav sam ja imao? Međutim, kod Boga nailazimo na drugačiju logiku, a ona je jako dobro izražena u poslanici Hebrejima. Sine moj, ne omalovažavaj stege Gospodnje, i ne kloni ka te on ukori. Jer koga Gospodin ljubi, onoga i stegom odgaja, šiba sina koga voli. Poradi vašeg odgajanja trpite. Bog s vama postupa kao sa sinovima. A ima li koji sin kojega otac stegom ne odgaja? Pa ako niste pod stegom na kojoj su svi imali udjela, onda ste kopilat, a ne djeca. Isprva se doduše čini da nijedno odgajanje nije radost nego žalost. Ali onima koji su njime uvježbani, poslije donosi mironosni plod pravednosti. I tako Bog Otac šalje svojega ljubljenoga sina u pustinju, ne zato da ga uludo muči ili time iskazuje svoju svemoć i autoritet, nego zato da ga u biti pripravi za najvažnije poslanje koje je ikada nekome povjereno u ljudskoj povijesti. Poslanje spašavanja ljudskog roda, zbog kojega je Isus i poslan na zemlju, i zbog čega se i utjelovio. Da bi takvo poslanje imalo nekako jamstvo uspjeha, već sada se Isus mora susresti s onime koji će ga napastovati i mučiti tijekom muke velikoga petka, kako bi tako ojačan u pustinji mogao odoljeti daljnim napastima i zasjedama koje će mu postavljati otac laži koji je zaveo Adama i naveo ga da od raja učini pustinju. Sada novi Adam, Gospodin Isus Krist, dolazi u pustinju da bi od nje napravio raj. Prvo što Isus radi u pustinji je molitva i post, i to kroz 40 dana. Molitva će biti glavna Isusova snaga u životu i radu. Premda je sam bitno sjedinjen s božanstvom, ipak moli da i nama pokaže gdje ćemo naći najveću snagu i utjehu u životu. Htio nas je pripraviti za životne borbe što nas čekaju. Znao je dobro da ćemo se toliko puta morati junački boriti protiv paklenog duha kako bismo ostali vjerni Bogu. Morati ćemo se suprotstaviti tijelu i svijetu koji će nas mamiti svojim čarima. A budući da smo previše slabi, po molitvi ćemo se oslanjati na Boga i njegovu milost i tu crpsti potrebnu snagu. Isus svoju molitvu pojačava pokorom. Kasnije će reći svojim učenicima zašto je potrebna uz molitvu pokora. Kada su ga oni jednom zgodom pitali zašto đavo njih ne sluša i ne izlazi iz opsjednutog dječaka, on im je rekao, taj se rod izgoni samo postom i molitvom. Nasljedujući svoga božanskog utemeljitelja, i crkva je od prvih dana svoga postojanja do danas uvijek uz molitvu povezivala i pokoru. To nam potvrđuje nemrs u petak i nekoliko godišnjih postova. U svim redovničkim zajednicama održavaju se neke redovite pokore i gdje počinje popuštati taj duh pokore, tamo se uvlači mlakost, a s time onda dolazi do popuštanja u životu zavjeta. Prošlo je 40 dana i 40 noći i Gospodin Isus je osnažen u duhu zahvaljujući milostima primljenim od Oca,
ali ipak oslabljen tjelesno, jer, kako će sam kasnije ustvrditi, duh je jak, ali je tijelo slabo. I tada stupa na scenu napasnik, koji najjače napada kada je čovjek najslabiji i udara na utvrdu našega duha na onu stranu gdje su njezine zidine najtanje i najpropusnije. Ako si sin Boži, reci da ovo kamenje postane kruhom. Vraćamo se na razmatranje od dvije zastave i vidimo kako je prvi stupanj đavlovog napastovanja izazivanje pohlepe za bogatstvom i posjedovanjem. Koliko je ta pohlepa jaka, jako je dobro opisao Petar Preradović. Ljudskom srcu uvijek nešto treba, zadovoljno nikad posve nije. Čim željenog cilja se dovreba, opet iz njega sto mu želja klije. I ne treba se čuditi što je tome tako, jer onoga trenutka kada je čovjek napustio gospodina, kada ga je stisnuo iz svoga srca, to srce je postalo neizmjerno prazno i pusto i trebalo se ispuniti nečim neizmjernim. Čovjek često pada u zamku misleći da će tu beskrajnu prazninu ispuniti stvorenja, da su ona ta koja će zadovoljiti njegovu neutaživu žeđ za neizmjernim. Novac, dionice, automobili, mobiteli, kompjuteri, hrana, piće, droga, prijatelji, seks itd. Što se duša manje ispunja i napaja Bogom, to više čezne za ovozemaljskim bogatstvom, jer mora s nečime biti ispunjena. Problem je u tome što svoju beskrajnu glad pokušava umiriti s onime što je ograničeno, a ne s onime koji je neograničen i savršen. Zavodeći čovjeka da padne u zamku pohlepe za ograničenim i prolaznim stvorenjima, đavo u stvari odvlači čovjeka od gospodina, a stavlja ga pod svoju vlast. Kako se ova napast odražava u našem vjerničkom životu? Ima li nekih stvorenja za kojima neizmjerno čeznem, umjesto da čeznem za Bogom, koji kao zaručnik moje duše jedinije može do kraja usrećiti i ispuniti? Da li ja čeznem da kamenje postane kruhom do te mjere da sam zaboravio na duhovno, molitvu, sakramente, ljubav prema bližnjemu? Gospodin Isus na prvo đavlovo napastovanje odgovara: ne živi čovjek samo u kruhu, nego svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. U ovoj rečenici možemo prepoznati onu značajku načela i temelja duhovnih vježbi koju smo nazvali uravnoteženost. U načelu i temelju Ignacije Lojlski ne kaže kategorički da je siromaštvo važnije od bogatstva u smislu ostvarivanja svrhe za koju smo stvoreni, nego da se između toga dvoje treba željeti i birati ono što nas više dovodi k toj svrsi. Tako Isus ne kaže ne živi čovjek o kruhu, nego ne živi čovjek samo o kruhu. Gospodin je svjestan toga da nam je kruh potreban, ali ne zato da bi postali poput čovjeka koji je nagomilao svoje bogatstvo samo za sebe, pa ostatak života proživio u počivanju, sjedenju, pijenju i uživanju, nego zato da bi s tim kruhom nahranili i gladne, one koji su potrebiti materijalnog i duhovnog kruha. Mi moramo ono što primamo dijeliti s drugima, u onoj mjeri u kojoj budemo živjeli ne samo u kruhu, nego u svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta, u toj mjeri biti ćemo više Boži, a manje pod vlašću i utjecajem đavla. Nakon početnog neuspjeha, napasnik ipak ne odustaje. Nije uspio na prvom stupnju napastovanja, zbog toga njegova strategija postaje profinjenija i lukavija. Ako si sin Boži, baci se dolje, ta pisano je: anđelima će svojim zapovjediti za tebe i na rukama će te nositi da se gdje nogom ne spotakneš o kamen. Prvom napastovanju Isus je odolio citirajući Sveto pismo. Ba zbog toga sada i đavo koristi Sveto pismo. Služi se jednim od temelja naše vjere kako bi nas zaveo u grijeh i porok želje za čašću. Čovjek je biće koje u počecima svoga postojanja trebalo zamijeniti pale anđele i na taj način uživati čast koja je bila namijenjena njima. Kako je zbog istočnog grijeha i čovjek izgubio čast, tako je u dubinama njegovog bića ostalo duboko urezano sjećanje na takvo stanje,
a onda s time i želja za povratkom. Međutim, i ovdje svatko od nas radi grešku. Umjesto da čeznemo za onom čašću koju nam je namijenio Gospodin, mi se zadovoljavamo s čašću koju nam udjeljuju ljudi i stvorenja. Kakvog li osjećaja ponosa i zadovoljstva kad mi netko kaže kako sam dobro obavio neki posao? Ili kada sam napredovao u nečemu ili postigao neki uspjeh u školi, fakultetu, na radnome mjestu? Dobro je potrebno svoj posao vršiti revno i požrtvovno za dobro zajednice. Lijepo je pristojno i poticajno kada nadređeni, naši šefovi, iskažu zahvalu nekome zaposleniku na njegovoj službi i dobro obavljenom poslu. Ali pri svemu tome sam pojedinac treba jako dobro paziti da mu glavni motiv i temelj njegovog rada ne bude da on biva hvaljen, štovan i služen, nego da sve to bude Gospodinu čije presveto ime, na čiju veću slavu i ta osoba treba živjeti, raditi i moliti. Isus pobjeđuje drugu kušnju pozivom da se u biti prihvate prezir i zanemarivanje, koje mogu doći čak i onda kada smo nešto napravili dobro i u službi Boga i braća i sestara. Ne smije se kušat Gospodina tražeći njegovu izvanrednu pomoć u svrhu postizanja prolazne i kratkotrajne časti i slave. Isus ne traži u svome životu tako nešto, zato jer zna da će istinski konačno pobijediti đavla i grijeh svojim skrušenim prihvaćanjem i trpljenjem poruga i prezira, a ne na temelju sjaja i ovozemaljskog uspjeha. Na isti takav stav poziva i nas. Takav nam je poziv upućen zato jer, ukoliko ćemo sa sve većim mirom prihvaćati činjenicu, da u izgradnji kraljestva Božjega na prvom mjestu treba biti Gospodin i njegova hvala i slava, a ne naša čast, onda ćemo na takav način doći do temeljnog stava svakog vjernika, a to je poniznost. Treća kušnja sastoji se upravo u tome da padnemo u oholost. Napasnik nudi Isusu najneodoljiviju ponudu. Sve ću ti dati. Dakle, svako moguće zamislivo bogatstvo, sve časti, priznanja, hvale, obećava se sve, ali pod uvjetom potpunog podvrgavanja đavlu i na taj način potpunog odvajanja od Boga. Boži naš neprijatelj vadi iz rukava zadnji adut, oholost, koja je njega i pale anđele, praroditelje, a i sve ljude do toga trenutka povela u propast. Međutim, ono čemu nisu svi odoljeli, tome odoljeva Sin Boži, jer on je ojačan duhom posta i molitve kroz 40 dana, njemu Otac daje snage da pobjedi sve kušnje. Krist svoju konačnu i temeljnu obranu ostvaruje putem zlatnog pravila koje treba vrijediti za svakoga čovjeka. Gospodinu Bogu svome se klanjaj i njemu jedinom služi. I opet dolazimo do temeljne istine našeg života i postojanja. Čovjek je stvoren da Gospodina Boga svoga hvali, da ga štuje, da mu služi i da tako spasi svoju dušu. A ostale stvari na zemlji stvorene su radi čovjeka, da mu budu od pomoći da postigne svrhu za koju je stvoren. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego nas izbavi od zla. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Majčinom krilu prvi je dom, novi život od neba darovan. Čuješ li, Oče, molitvu moju? Čuješ li, Majko, molitvu moju? Pored srca Tvoj moje srce kuca, ako moje srce
Sveta rođendan.